Pažana misto moje, sričam ti svaki dan, pod bilim dubnom biju, našku znajdam ja. Pažana misto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu Vestiće i Ferrari, s tobom su u mom srcu Vestiće i Ferrari. Dobro večer poštovani gledatelji i dobrodošli u ovo tjedno izdanje Kronike općine Fažana u koje donosimo. Osnovna škola Fažana spremna je za početak nove školske godine prema svim epidemiološkim mjerama i preporukama. U turističkom naselju Bibilić sezona je na trećini ostvarenih rezultata prošlogodišnje. Općinske web stranice nadograđene novim sustavom za praćenje prostornih podataka. Općina objavila natječaj za prodaju nekoliko nekretnina u njenom vlasništvu. U tijeku posljednje pripreme za drugo izdanje Međunarodnog multimedijalnog novinarskog festivala Fažana Media Fest. Niže kategorije nogometnih klubova Mladosti i Valbandon 72 zajednički će nastupati na natjecanjima. Više o najavljenim događajima i temama u minutama koje slijede. Osnovna škola Fažana spremna je za novu školsku godinu koja započinje 7. rujna uz osiguranje svih epidemioloških mjera i preporuka resornog ministarstva. Promjene su mnogobrojne, od higijenskih mjera i od same organizacije nastave. Ako ćemo razgovarati o cjelokupnoj organizaciji rada škole, onda bi najprije trebali početi od prijevoza učenika. Znači, imamo oko 200 učenika koji se voze pola prometom i imamo 5 učenika koje prevozi naš kombi i naš kućni majstor. Mjere prijevoza kombija su jasne maske, tako vjerujem da je to za pola prometa. Ono što je škola ove godine učinila, dobili smo tender pola prometa, koji uvijek ostao isti, i nismo jednostavno mogli dozvoliti da učenici prvoja čekaju 40 minuta prije nastave u ulazu ili ispred škole, jer je to nedopustivo, pa smo promijenili raspored rada škole. Znači, početak nastave počinje u 8.15 i završava u 14.35, znači uključujući recimo od prvog sata do 7. sata. Zašto smo to učinili? Jer u 8 sati dolaze učenici iz Valbandona koji ulaze na dva ulaza. Jedan ulaz biti će rezerviran za niže razrede, znači za razrede od 1. do 4. a drugi ulaz kod dvorane bit će rezerviran za više razrede. U 8.10 ulazit će učenici koji žive u Fažani na isti takav način, niži na glavni ulaz, a viši na sporedni ulaz, nazovimo ga sporednim, ne ulaz u rane. I onda dolaze perojci, njih otprilike 60, oni isto tako ulaze u 8.15. Znači, razmak je po 5 minuta. Kad učenici uđu u školu, znači sve će učionice, svi će razredni odjeli biti fiksni. Kao što sad, na primjer, razredna nastava ima svoju fiksnu učionicu, zna se gdje je prvi A, gdje je prvi B, gdje je drugi A, drugi B. Tako će i učenici od 5. do 8. imati svako svoju učionicu, znači oni neće šetati od jedne učionice do druge. Znači, to će činiti samo kada bude imali informatiku, ali to uz epidemiološke mjere koje će objasniti roditeljima, i naravno na tjelesni. Moraju izaći iz učionice da odu na tjelesni. Evo, će učionicama biti razmaka ili? Pa između učionicama nemamo razmaka za više razrede, to znači od 1,5 metra, jer su naš broj učenika je od 5. do 8. od 20 do 25. Tako da će učenici viših razreda morati nositi maske. Još uvijek ne znamo tko će financirati maske. U utorak imamo sastanak s pročelnicom, pa ćemo znati nešto više. Što se tiče organizacije same nastave, ona za niže razrede neće biti problem osim predmeta i informatike, kaže ravnateljica. Pa smo riješili na način da drugi A ima 2 sata informatike prvi i treći tjedan,
a drugi četvrti tjedan online mjesečno, a onda drugi B ima drugi četvrti tjedan informatiku, a prvi treći će imati online. Znači, to je jedina promjena glede nižih. Informatika će se odvijati unutar njihove učionice, jer smo dobili 15 novih laptopa, dobili smo donaciju. Kako ne bi došlo do miješanja učenika iz različitih razreda prema naputku resornog ministarstva, dopunska i dodatna nastava te izvan nastavne aktivnosti odvijat će se online. Kao i, na primjer, islamski vjeronauk kojeg djeca imaju 2 sata od 1. do 8. ili pravoslavni vjeronauk koji imaju 4 sata, 2 sata od 1. do 4. i 2 sata od 5. do 8. To je ono što će djeca u ovoj školi imati online. Cjelodnevni boravak, kažem, sad se razgovara o tome jer ministarstvo inzistira da grupe ostanu čiste. Međutim, i produženi boravak je kombinacija i ne bih sad previše o tome. Znači, mi sad trenutno nekog rješenja nemamo. Nećemo strašiti roditelje, treba se naći neko rješenje. Zna se da je to potreba roditelja, da oni jednostavno, djeca moraju u produženi boravak. Sad je situacija takva, ali sve što se da riješiti nije problem. Kad ja i načelnik budemo dobili jednu točnu informaciju, kad se bude zauzelo pravo stajalište, jer se još uvijek o tome priča, onda ćemo se ja i on vjerojatno naći, donijeti odluku i zajednički obavijestiti roditelje o tome. Odmora, kaže ravnateljica, praktički uopće neće biti, kako se učenici ne bi miješali. Odmore će koristiti učenici viših razreda samo za odlazak u sanitarni čvor, a učenici nižih koristit će to vrijeme za odlazak u sanitarni čvor, kad moram tako reći, dok traje nastava. Školska kuhinja? Školska kuhinja je organizirana na način da će dvije spremačice će raditi ujutro, dvije će raditi poslije podne i kuharica, i one će raznositi marendu po učionicama. Ono što mi ne možemo i ne smijemo više, ne smijemo imati kuhanu marendu, ne smijemo raznositi kuhanu marendu po učionicama. Učenici će marendati u učionicama, ali njima će se dostaviti omotana hrana, kako da vam kažem. Da. Nastava će se odvijati samo u jutarnjoj smjeni, a u tu svrhu dio školske blagovaone prenamijenjen je u jednu učionicu. Što se tiče mjera dezinfekcije, brišu se kvake, sve se briše. Kažem, zato će i dvije spremačice raditi ujutro, a dvije poslije podne. Znači, mi smo u cijelosti spremni za početak. Hvala. I roditelji ne moraju imati nikakvog straha. Mislim da ćemo organizirati online sastanke s roditeljima, da im pojasnimo i da vidimo koja su njihova razmišljanja, koji su njihovi problemi, i onda ćemo redom rješavati ako dođe do nekog problema, onda ćemo to redom riješiti. Ako ste isplanirali prijem za prvašiće, neki će to učiniti i u vanjskom prostoru? Prijem za prvašiće nismo još isplanirali, imamo učiteljsko vijeće u ponedjeljak u 8 ujutro i roditelji će i o prijemu i o cijeloj organizaciji nastave biti pismeno obaviješteni na stranici na webu škole, a plus toga će im još razrednici proslijediti sve što budemo odlučili. Glavnina udžbenika već je stigla u školu, kaže ravnateljica, dok se za druge obrazovne materijale učenici moraju sami pobrinuti, pri čemu će općina Fažana za učenike sa svog područja iste sufinancirati. Turističko naselje Bee Village u Valbandonu, najveći turistički subjekt na području općine Fažana, i značajno pridonosi njenom turističkom prometu. Zbog pandemije izazvane koronavirusom, ova sezona bila je i za njih specifična, sa znatno manjim prometom nego prošle sezone.
Unatoč svim okolnostima i prijevremenom odlasku nekih gostiju zbog odluka njihovih vlada da Hrvatsku zbog rasta broja zaraženih koronavirusom stavi na crvenu listu, sezona u Bee Village-u još uvijek traje. Trenutno se u naselju odmara 2000 gostiju, među kojima su najbrojniji Slovenci, Poljaci, Česi i Slovaci. Odih zi super, mi prvi raz. Prvi smo puta ovdje u kampingu, prije smo odsjedali u hotelu, ove smo godine odlučili ljetovati u kampu i baš je vrhunski. More nam koristi za zdravlje, plivamo i super nam je. Dobro da smo se zbog svega odlučili na kamping, jako nam je lijepo, preporučamo. A evo kako sezonu ocjenjuje direktor Bee Village-a Roland Sinkopan. Prvo rekao bih da je nešto iznad očekivanja, kako smo predviđali na početku, a opet s druge strane mislim da smo mogli napraviti puno više. Više zato što je zbog situacije u Hrvatskoj koji je prije mjesec dana eskalirao sa brojem zaraženih, puno nam je nanijelo štete, prvenstveno i prvo sa Nizozemcima koji su već bili stigli, trebali smo još dobro se popuniti s njima. Na kraju oni su nastavili na tu narančastu listu i zato su i otišli na kraju. I onda naravno sve kasnije Slovenija, Italija, Austrija. Dosadašnji broj dolazaka i noćenja negdje između 35 i 40% lanjskih brojki za isto razdoblje. Za goste su osigurani svi epidemiološki uvjeti prema preporukama Nacionalnog stožera civilne zaštite. Naselje Bee Village proteže se na površini od 45 hektara, podijeljeno je na dva dijela, kamperski dio s 1000 parcela i kapacitetom od 3500 ležaja, te apartmansko naselje s 900 apartmana i kapacitetom od 2500 kreveta, ukupno 6000 smještenih jedinica. Koji dio bio bolje popunjen, ovaj apartmanski ili kamperski? To je isto zanimljivo, stvar na početku sezone smo očekivali da će ipak kamp raditi puno bolje nego apartmanski dio, na kraju se ispostavilo da je u stvari bilo suprotno, tako da su i apartmani i mobilne kuće su radili puno bolje u biti nego kamp. Da li to zbog straha, jer ipak u kampu imamo i sanitare zajedničke i tako dalje, makar i u kampu imamo i opremljen kamp, tako da oni u biti imaju odvod i dakle, kanalizaciju i vodu i struju i sve, ali i opet evo, to je reakcija njihova bila. S obzirom da u posezoni Bee Village posjećuju mnoge organizirane grupe učenika, studenata i sportskih klubova, zbog pandemije prognoze i nisu baš povoljne. Sad je 9. i 10. mjesec, obično radimo do kraja 10. Opet neće biti grupa, znači neće biti tih mladih srednjoškolaca koji dolaze na putovanja maturalno, pogotovo iz Njemačke. Sportski klubovi. Tako je, sportski klubovi. Nismo imali jedan event ove godine u tom smislu, tako da i teško je reći još koliko ćemo i raditi. Znači sad još uvijek, kažem, još uvijek je relativno ok sa brojem gostiju, ali dok će trajati to je teško predvidjeti. A što se tiče iduće sezone, direktor Bee Village-a procjenjuje da će ona biti na razini od 70% lanjskih brojki. Digitalno doba u kojeg smo već duboko zakoračili donosi i mnoge prednosti vezano za korištenje i ažuriranje raznih podataka. Tako već do sada bilo moguće preko takozvanog game informacijskog sustava na internetu praćenje i rad s prostornim podacima općine kojeg osim djelatnika općine mogu koristiti i mještani preko općinskih web stranica. Zahvaljujući Pulskoj geogrupi sustav je sada nadograđen s novim mogućnostima. Radi se o tome da na jednom jedinstvenom web mjestu, dakle na GIS portalu, imaju sve prostorne podatke što se tiče općine. Dakle, tu govorimo o podacima katastra, podacima prostornih planova, dakle svi urbanistički planovi uređenja, prostorni plan uređenja općine Fažana i svi drugi detaljni planovi, podaci o komunalnoj infrastrukturi, dakle nerazvrstane ceste, digitalni podaci, vodovodna infrastruktura, vodovodni priključci itd. Kućni brojevi, dakle sve ono što podaci o prostoru za bolje upravljanje prostorom i imovinom same općine. Građani također mogu to koristiti pregledavanjem katastra i prostornih planova, što je njih, oni neke osnovne podatke do razine detalja kojima je naravno zbog zakona o osobnim podacima dopušteno. Nova stvar koja se nadogradila na taj GIS portal sustav koji već živi nekoliko godina
je i mogućnost paralelnog praćanja sa Googleovim platformama, dakle klasičnom Google Maps, što je satelitski prikaz, to uvijek postoji, ali sada imamo i ažuriranje Google Street View usluge, što znamo, svi poznata Street View usluga na Google platformama je, odnosi se na kretanje kroz neku prometnicu, pješačke staze, biciklističke staze i tako dalje. To je taj novost, jer se sada i ažurira u toku ove godine, moguće je dakle i ažuriranje tih podataka na onog prvog početnog stanja. Tako da primjerice, evo nedavno upravo je na taj GIS portal i na Google platformu za općinu Fažana ubačena šetnica, nova fažanska šetnica, koju se može pregledati na internetu. Ulazi se kroz GIS portal Sučelje, gdje imaju ostale podatke ovoga dostupne i plus podatke o toj sa Googleove platforme što se tiču općine, ali isto tako mogu i direktno pristupiti putem Googleove platforme, dakle Google Maps, odnosno Google Street View usluga, također tim podacima. Dakle, sa obje strane, a to je korisno naravno i za same građane, ali jednako tako i za u svrhu turizma, u svrhu promocije, marketinga, da vidimo što je sve, gdje su ugostiteljski objekti, kako izgleda nekakav javni sadržaj, ta naša šetnica koja je lijepo uređena i tako dalje. Da, dakle sada isto mogu osim te šetnice pronaći bilo koji ugostiteljski objekt ili... Uglavnom da, ali radi se naravno i na ažuriranju po određenim ciljanim potrebama, ako je, na primjer, izgrađena neki novi javni sadržaj, to se onda poslije naravno ažurira s obzirom u protekom vremena kako neko želi naruči ili kada dođe jednostavno na red da se to izažurira. Pulska geogrupa već niz godina radi sa mnogim gradovima i općinama u Istarskoj županiji na upravljanju prostornim podacima putem interneta i modernih tehnologija, pa tako od prije par godina i sa općinom Fažana. Evo, čuli smo da će to biti prva općina u Istri koja će imati takav jedan sustav. Da, na neki način da, jer su sada to novi podaci koji su zapravo iz ove godine. Općina Fažana donijela je odluku o raspisivanju natječaja za prodaju nekoliko nekretnina u njenom vlasništvu. Natječaj je objavljen u dnevnim novinama Glasu Istre i na mrežnim stranicama i na oglasnoj ploči općine Fažana. Ono što je, kad već govorimo o informaciji, najbitnije, svi zainteresirani se temeljem objavljenog javnog natječaja mogu javiti u jedinstveni upravni odjel. Vezano na informaciju nekretnine, namjena za koje je nekretnina definirana prema prostornom planu i sa svim uvjetima koji se moraju podnijeti u samom postupku javnog nadmetanja. Znači, postupak će biti u petak, 4.9.2020. godine, 10 sati u poslovnim prostorijama općine Fažana, dakle u zgradi Vijećnice. Radi se o uspjenom javnom nadmetanju, dakle licitacijom, povećavanjem početne cijene koja je iskazana samim natječajem. Lokacijski radi se o 3 nekretnine koje se nalaze na području naselja Valbardon, od kojih su 2 namijenjene za stambenu izgradnju, a jedna za turističku namjenu, ona nešto malo veća i površinu, preko 3000 kvadrata. I jedna nekretnina se nalazi na području Fažane jug, lokacijski mogli biti, to je područje urbanih vila u Fažani, tako da to je ono što je u ovom trenutku općina Fažana objavila. Kakav odaziv i interes očekujete potencijalnih prijavitelja? Očekujemo interes, evo, na zadnjem jednom natječaju nije on bio iskazan, čini mi se da malo i ove objektivne okolnosti koje su vezane na pandemiju korone su utjecale na to, no očito se radi oporavkom turističke sezone, očito se radi oporavku tržišta nekretnina, tako da vjerujem da će biti iskazan interes, odnosno vrlo korektno već je bilo dakle potencijalnih kupaca koji su zatražili odgovarajuću dokumentaciju u općini Fažana. Dakle, jedna dokumentacija koja se mora podnijeti uz uplatu jamčevine je dokaz da ne postoje dugovi prema općini Fažana, odnosno od strane upravnog odjela Istarske županije koji vodi postupak naplate poreza za općinu, da ne postoje porezna dugovanja. Dodajmo još da pravo sudjelovanja na natječaju imaju svi hrvatski građani, te tvrtke i pravni subjekti sa sjedištem u Republici Hrvatskoj, te svi građani i pravne osobe iz zemalja članica Europske unije.
Fažana će od 7. do 13. idućeg mjeseca biti domaćin drugog međunarodnog multimedijalnog novinarskog festivala Fažana Media Fest, koji će se održati unatoč svim problemima izazvanim pandemijom koronavirusa. Biti će to prvi medijski skup u svijetu od početka pandemije koji nije otkazan ili u potpunosti premješten na internet. Glavna tema ovogodišnjeg festivala je različiti su isti, tako da ćemo imati i jednu kazališnu predstavu koja će govoriti o migrantima, imat ćemo izložbu polaznika, štićenika, dnevnog programa za osobe sa poteškoćama u Puli. Čak će bivši polaznici tog programa i imati svoju glazbenu večer. Imat ćemo Acu Stankovića u programu Đelo Hadžiselimović Odabrao i vodi. Ove godine ćemo imati samo jedan samo Acu, nećemo imati kao prošle godine više tih gostiju, ali ćemo zato imati nekoliko još večeri, recimo dvije večeri dokumentarnog filma koje organizira Igor Galo, gdje će biti neki vrlo rijetki filmovi povijesni, važni za područje Fažane i cijelog područja Pule. Biti će tu i bogat glazbeni program te promocije knjiga, i to prvenstveno lokalnih autora. Ne samo zbog toga što je problem sa koronom, jer bismo ga doveli autore kao što smo doveli sve druge, ali su lokalni autori Bojan Žižović i dr. Fritz su izdali nove knjige, pa ćemo predstaviti njih i njihove knjige recimo isto na ovogodišnjem programu. Imaćemo bogate glazbene programe. S obzirom na ovu situaciju oko korone, nećemo imati veliki koncert, ali će svake večeri, znači svih šest večeri, isključujući sedmu, jer sedmi dan je posljednji, pa ćemo završiti program nešto ranije, imat ćemo svaku večer ćemo imati živu svirku, dakle ovo će netko svirati. Evo, s obzirom na ove nove okolnosti i epidemiološke uvjete i mjere, na koji će način publika moći sudjelovati u ovim programima? Da, prije svega i ove godine su svi programi slobodni, dakle ništa se ne naplaćuje, uključujući to da i radionice koje imamo će biti slobodne. Svatko novinar ili bilo ko je zainteresiran moće sudjelovati na radionici uz samo neku prethodnu prijavu, na što se može vidjeti na našoj web stranici, na našu web adresu, mail adresu ili broj telefona. Imat ćemo sve mjere koje su epidemiološke, koje je Hrvatski zavod za zdravstvo propisao. Imamo sreću što ovdje u MMC-u imamo i unutarnju dvoranu, a imamo i ovaj vanjski dio koji je zapravo odmah pored, tako da ćemo većinu programa održavati vani, zato što projekcije filmova, sve drugo je zapravo večernji program. Radionice će biti danju, one će biti unutra, ali na radionicama je puno, znatno manji broj sudionika, tako da će se moći napraviti potrebna udaljenost međusobna i sve druge mjere koje su neophodne, a svirke će biti na trgu Svetog Kuzma i Damjana. Dakle, praktično gotovo sve će biti na otvorenom. Na festivalu se očekuje 60 sudionika iz cijeloga svijeta, SAD-a, Velike Britanije, Rusije i zemalja regije, a svečano će ga otvoriti zastupnica u Europskom parlamentu Biljana Borzan. Dio festivalskog programa biti će i na engleskom jeziku, a cijeli program moći će se pratiti i uživo preko interneta, a snimka pogledati na web stranicama festivala fazanamediafest.eu. Niže kategorije dvaju nogometnih općinskih klubova Fažanske NK Mladosti i nogometnog kluba Valbandon 72 udružit će se u jednu momčad i na natjecanjima nastupati pod imenom jednog kluba, o čemu nam je više rekao koordinator za sport i kulturu u općini Mitar Gavočanov. Nije to spajanje nogometnih klubova, znači mi smo sada ove godine krenuli praktički sa najnižim pogonima, sa ovim školom nogometa. Jer sa seniorima to nije lako napraviti, sigurno se ne bi na to ni ulazilo u takve kombinacije, ali što se tiče djece u svakom slučaju je pozitivno. Djeca su sva iz ovoga kraja, iz općine Fažana, u školi su zajedno i onda stvarno nema smisla da se ih dijeli na terenu, tako da ćemo po tome po meni dobiti, to jest po nama dobiti mogućnost da koristimo i jedan i drugi teren, ovisno o stanju i vremenu kakvo je na terenu.
kad igraju seniori, juniori, tako da se prilagođavamo da nam se ne dešava kao što se sad desi i nama i njima, da možda isti dan svi pogoni moraju biti, a teren nije adekvatan za to. Tako da ove godine smo krenuli sa ovim najmlađima, to su takmičarski U9 i U11 i pretakmičari. I oni će se zajednički nastupati u ligi pod nazivom NK Mladost Valmadon 72. Tako da jedan bi rekli pilot projekt, nadamo se da će biti dobro prihvaćen, uvijek ima malo i ali više se to desi, nećemo reći otpora, nego zbog nepoznanice kako će to funkcionirati. U stvari u sportu ja ne vidim kako će funkcionirati, djeci treba dati loptu i sve drugo je naše, bi rekli, organizacijski, nema nekih drugih problema. Smatramo da bi to trebalo biti dobar pokazatelj i da sljedeće godine to isto primijenimo i na pionire, tako da ostaju ovi što sam rekao prije, juniori i seniori koji ne mogu se na taj način ni družiti, ni dijeliti, ni igrati ne mogu u ligi po takvim načinom. A omladinci mogu, ovi manji. Radi se o 50-ak djece koja će tako zajednički nastupati. S obzirom da ih je više i da je jedan klub, hoće li svi dobiti priliku za igre? Hoće, jer su dvije ekipe. Dvije ekipe su i mogućnost je ta da i oni, recimo, u ovom slučaju ne bi dobili svi priliku, recimo da je kako bilo prije. A ovako svako može, jer tokom sezone, mislim, se desi i povreda i bolest neka, ni u školi djeca nisu redovna, a ovako nam je puno veća baza i puno je lakše nekoga prebaciti iz ovih pretakmičara koji ne bi sigurno bili možda ni registrirani da su samo pretakmičari. I ovako su svi registrirani takmičarski i mogu skakati, mogu igrati, a da ne bi bili zakinuti za nastupe, međusobno će moći igrati sa ovim ekipama koji će redovno igrati, a bit će i turnirski sistem, tako da svi igraju, što je najbitnije za tu djecu, da ne sjede na klup ili da subotu nedjelju da ih niko ni ne zove. Mislimo da će dobiti djeca, što je prvenstveno, će dobiti djeca i da je jedan dobar primjer za jednu daljnju suradnju u bilo kom drugom pogledu, ne samo u nogometu, to može biti sutra i košarka, bilo šta, odbojka i tako, mislimo da je u redu. Broj trenera ostaje isti? Da, broj trenera ostaje isti, znači tu s obzirom na veliki broj djece će biti angažirano 3 trenera, znači 2 koja moraju voditi baš u ligi svaki svoju kategoriju i jedan koji će biti pomoćni, jedan i drugi, ili imamo, kažemo, nije jedan dio djece koji su pred takmičari najmanji da budu pod kontrolom i pod normalno trenerskim nadzorom, koji u svakom slučaju je kvalitetniji ako ima svog trenera, nego kad nekoga odrediš sa 40 djece ne možeš raditi. Pogotovo sada u ovim uvjetima bi trebalo i ovo čak reducirati malo, da ih bude manje u grupama kad se radi pod mjerama ovog COVID-a i tako. O mogućem spajanju dvaju općinskih klubova jednoga dana naš sugovornik ističe. NK Mladost ima svoju povijest, NK Valmadon ima svoju povijest, ja sam sudionik bio i u jednom i u drugom klubu i još sam aktivan oko toga, ali nije intencija da se neko gasi, naprotiv, nema ni smisla, jer i postoje i tereni, i to tereni samo su bogatstvo, bi rekli, lokalne zajednice koje ima više terena zbog i drugih stvari. Ako se tereni dovedu na neki bolji nivo, može se i turistička sezona sportska proširiti van sezone, ove ljetne turističke, tako da samo može biti pozitiva, ne negativan efekt. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u ovom tjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili, emisiju možete pogledati na našem portalu tvnova.hr. A mi se u novom izdanju Kronike općine Fažana vidimo ponovno za 14 dana u isto vrijeme. Do tada, lijep pozdrav ovdje iz povijesne jezgre Fažana. Našku zna i da mi ja, Fažana Kristo moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu, sve sviće i ferali, s tobom su u mom srcu, sve sviće i ferali.